onda? Ne, nisam ni gledao sve stroke, ali imaju. Ali jesu. I tamo ti. Ne, tri dana. Međutim, mi uvijek imamo osjećaj prema potrebitima, prema onima kojima je najpotrebnije. Inače, u našem programu je da se brinemo o umirovljenicima, o osobama starije životne dobi i da našim političkim djelovanjem omogućimo. Hvala. Tebi se ruke tresu, nemoj previše. Živ, provi!